U 250 godina staroj zgradi karlovačke Oružane budućnost može početi. Ovaj koktel je poslužio robot, vjerovatno prvi put u Karlovcu da je robotska ruka poslužila koktel. Nakon dugih 7 godina završen je županijski projekt regionalnog centra kompetentnosti. Alkohol je u pitanju, nećemo ga pitati. Ovo je najveći projekt Karlovačke županije u obrazovanju, vrijedan je 15 milijuna eura. Ako se tu, na primjer, stavi plava, a on misli da je zelena, onda kad dođe ovdje, onda će vratiti. Jedinstveni smo po tome što je naša tehnička škola jedina škola u Hrvatskoj koja je dobila 2 podsektora. To je sektor strojarstva i sektor elektrotehnike i računarstva. Karlovac ima dugogodišnju tradiciju upravo u tehničkim područjima. Svaki ovaj kat je otprilike malo više od 1000 kvadrata. Imamo sad najsuvremeniju moguću opremu i mi i tehnička škola. Suvremena oprema u prizemlju za sektor turizma, kuhinja, slastičarnica, suvenirnica, turistički infocentar i restoran trgovačko-ugostiteljske škole, a na prvom i drugom katu kabineti s najsuvremenijom tehnologijom tehničkoj školi. 2018. bilo je teško zamisliti. Oružana, koju je grad Karlovac darovao županiji, bila je ruševina. Budimo iskreni, ona je bila ruglo grada. Zgradu je dotukao petrinjski potres krajem 2020. I ovaj projekt odvukao u sasvim novi kolosijek. Vidite da su tu ostali samo ovi prednji zidovi i ostala je cijela ova barutana, sve ostalo je razgrađeno. No od ideje da se bivšu vojarnu uredi u novu palaču izvrsnosti nije se odustajalo. Ako uključite moć vizualizacije ovdje iza nas, na prvom katu prostori strojarstva, dok na drugom katu je 5 kabineta za sektor elektrotehnike i računarstva. Ovdje ćemo preseliti dio praktikuma, kabineta, suvenirnicu. Dobit ćemo u Rogbau izvedbi prostor u potkrovlju zgrade koji će jednog dana, nadamo se, postati multimedijalne učionice. Sva dokumentacija je iznova napravljena i konačno je 2022. potpisan ugovor s izvođačem radova. Evo nešto vam je zaključen. Hvala. To je osobno smatram veliki kvantni skok. Pitanje je kad bi radovi započeli, čekamo službeno uvođenje u posao i procjenjujemo da bi to bio drugi tjedan u ožujku. Zadnjih godinu dana od 22. veljače 2022. kada je potpisan ugovor za gradnju, strijepili smo nad tim radovima. Uspjeli smo to izvesti, dosta smo zadovoljni kako je to sve ispalo. Ispalo je u biti skoro pa identično kako je bilo u prvotnom stanju. Oružana je u 2023. bila pod krovom. Kako vidite iza mene, krovište niče, do kraja godine bit će potpuno zatvoreno. Prošle godine u nju je uselila i većina opreme. U završnoj fazi su svi radovi. Točno 3 godine nakon potpisivanja ugovora o gradnji, regionalni centar kompetentnosti je svečano otvoren. Svima koji će useliti ove prostore, a u prvom redu učenicima, ali svakako i nastavnicima i osoblju, želim, a u što ne sumnjam, puno uspjeha u budućem radu. Želimo da ova zgrada bude izvor reforme strukovnog obrazovanja, da bude pupčanom vrpcom vezana za gospodarstvo i tržište rada. Ako je popločana Radićeva zvijezda u zvijezdi, onda je Oružana jednako tako jedna zvijezda u zvijezdi. Mi se ponosimo sa kako smo uredili zgradu, mi se ponosimo sa opremom koju smo nabavili, a sve to ne bi vredilo ako nam i učenici s time nisu zadovoljni. A učenici, ali i poduzetnici i građani, prezadovoljni. Odlično, ne može bolje, stvarno. Ima puno prostora, što je dobro. Definitivno je puno bolje nego što je bilo prije, ovo napokon sve radi, nije potrgano. Drago mi je da se nešto na ovoj razini dešava u Karlovcu i da se unapređuju škole, jer ugostiteljstvo je na kraju potječe iz škole i to je neki prvi korak za sve ugostitelje. Mi smo kao tvornica turbina sudjelovali
dijelom i u kreiranju programa centra kompetentnosti. I smatram da je on dobro opremljen sa svim modernim instrumentima, ono što je nama zanimljivo za naše buduće kadrove. Ja sam jako vesel zbog toga. Pa bilo je grozno. A sada? Sad je jako lijepo i dobro. To je ko dan i noć. To nemojte uopće uspoređivati. Ovo je fantazija koja je napravljena. Kao što vidim, reakcije su pozitivne. Sve ispalo kako treba, evo i koliko smo vidjeli, građani su zadovoljni sa samim uređenjem. Još kad se popločio sve, ali ovo je nevjerojatno kad se slušalo, kad je bila samo ona fasada, nevjerojatno da je za kratki period nastala potpuno uređena ogromna zgrada.